Πίσω πως το στις πάρετε πάρα πολύ. Thank you.
Bez obzira koliko ste dobri, kolike ste zvijezde, sadašnje, buduće, uvijek pozdravite i nemojte zaboraviti od rana da ćete vi ovakvi biti. Ako mi sad neko od vas kaže gdje će se vidjeti za 20-30 godina, hoće li biti ovakvi, ja mu skidam kapu. Hvala još jedan drugi.